Da je nasilje trend koji se širi po školama kao domino efekat, podsjetio nas je tragični događaj u Beogradskoj osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. 10 žrtava u krvavom piru maloljetnika. Podsjetilo nas je to i na činjenicu da mladi koriste svaku priliku da na negativan način privuku pažnju. Upravo zato pojačan je rad policije u brčanskim školama koji djeluju u okviru programa Školski policajac. Nažalost, potreba za ovakvim intervencijama sve je veća iz godine u godinu obzirom na tendenciju rasta vršnjačkog nasilja. Kakvo je trenutno stanje bezbjednosti u brčanskim školama i šta se preduzima da se predupredi potencijalna opasnost, saznali smo iz Odjeljenja za obrazovanje. Mi smo to vrlo ozbiljno shvatili i odmah smo dali zadatak svim školama u Brčkom distriktu da održe roditeljske sastanke, da se pojača rad stručnih saradnika, posebno psihologa, pedagoga i socijalnih radnika, da se pojačaju dežurstva kako se ne bi dizala panika, ali da se na vrijeme reaguje i da se na vrijeme i roditelji i učenici upoznaju sa situacijom. Vlada je na vanrednoj sjednici donijela zaključak u kojem su se na pojačan rad obavezale određene institucije koje se bave problematikom devijantnog ponašanja u školama. Trenutno smo u formiranju jednog radnog tijela koje će se u kontinuitetu baviti ozbiljnije tom problematikom i davati određene preporuke i smjernice kako da se ponašamo, kako bi se predupredili takvi slučaje, kako se ne bi dešavalo ni slično nešto tome što se desilo u Srbiji. Bulatović kaže da bi saradnja roditelja, nastavnika i stručnih saradnika trebala da bude češća i kvalitetnija kako bi se uspješnijom koordinacijom svih koji su uključeni u obrazovni sistem ukazalo na potencijalne prijetnje u ponašanju učenika. Ja evo ovom prilikom pozivam sve roditelje, svih naših učenika i sadašnjih i budućih da ostvare što bolju komunikaciju sa školama, sa nastavnicima, sa stručnim saradnicima, a sve u cilju da kažem boljeg učeničkog pristupa, boljeg roditeljskog pristupa, a boljeg pristupa i prosvjetnih radnika, odnosno zaposlenih u školama, odnosno u obrazovanju. Ostatak vremena koji učenici provedu mimo škole vrlo je bitan jer su tada obično uslijed prezauzetosti roditelja prepušteni sami sebi. Poruka svima da se više povede računa i o tome kako se učenici ponašaju i u školi, a i van škole i u svim ostalim segmentima, jer oni provode u školi određeno vrijeme i tu škola može i zaposleni u školama mogu da intervenišu, ali u onom vremenu kada su djeca kući ili u nekim drugim aktivnostima, tu svi oni ostali koji su tu prisutni treba da intervenišu. Svaki vid agresivnog ponašanja zapravo je posljedica roditeljskog zanemarivanja i otuđenosti uslijed ubrzanog tempa života roditelja. Zato djeca često utjehu traže na društvenim mrežama ili svoje frustracije ispoljavaju na svojim vršnjacima.